Sayonara, lijepi cvijete moj, slikat ću ja tebe u prirodi toj. Vrlo lijepi cvijet. Obaviti trenutačno snimanje radi ovjekovječenja trenutka. Japanska buba ima vrlo istančan ukus. A sad... Tako, vrlo skladno bilje. I vrlo ukusno, ako smijem dodati. Interesantan objekt. A i to ću ovjekovječiti. Ovjekovječiti kome ti to, a? Pričekati trenutak. Imaj povjerenja. U redu? Ajde sad kaži. Ovo je sjajna slika. Da vidim. Ljuta gorčica. Pa ne sjećam se baš da sam progutao u bocu ljute gorčice. Jesi. Pogledaj sliku. Ja nisam progutao ljutu gorčicu, ne. Jesi. Ne, nisam. Ba jesi kad ti kažem. Nisam! Ba jesi. Ma nisam! Dečki, jesam. Vidi. Lijepa spilja. Možda ovdje postići neke dobre slike. Odjednom doći do samog kraja. Kao što si sam rekao, mali, došao si do samog kraja. Oduvijek sam obožavao japansku kuhinju. Prije nego što počneš jesti ovog bezvrednog insekta, saslušaj moju zadnju želju. Jeli? A što to? Želim snimiti oproštajnu sliku. Da rodbina kod kuće vidi kako je zmija San vrlo pristao i jak i izuzetno mišićav, a? Sve je to istina što ti govoriš. Istine radi, idi okini taj foto. Potrebno postići točnu oštrinu. Molim te da se pomakneš malo natrag. Dobro ovako? Ne baš oštro. Potreban pomak natrag, još malo. Jel dobro ovako? Ne, još više. Pa jesam i sada oštar? Pa nisi! Dobro, a sada? Krenu ti još malo natrag, pa ćeš biti ostar, vidjet će. Pa ja dalje više ne idem. Okini već jedno. Pozor, ptičica. Vrlo dobar fokus. Evo, pogledaj. Dečki, pa ovo uopće ne liči na mene. Teleskopske leće na kameri. Vrlo upotrebljivo za snimke s daljine. Ostvaruje privid da se subjekt nalazi nadohvat ruke. Subjekt javlja da ovo nije privid. Biti fair, pa upozoriti zmija San, u Japanu ja sam karate ekspert crni pojas. Nisi više u Japanu, sada si u meni. A sad? Velika šteta. Upozorenje neuvaženo. Sad molim vrati mi kameru. Hvala ti mnogo. Nema na čemu. Sayonara, prekrasni cvijete, za tobom luduje, prveniveno dijete. Što ja to vidim? Netko dolazi? Tko bi to mogao biti? Pa to je Eustahije Brzić. Kako kažu u Japanu, sayonara, Halo, prometna milicija? Da, želim prijaviti nesreću. Sayonara, predivni cvijete, ja te jako volim, prelijepo dijete. Sayonara. Aha! Dakle, na ovaj sam trenutak čekao. Hej, samo trenutak, zmija San. Ponovi ovu strofu još jednom. Ti misliš, dakle, na ovaj sam trenutak čekao? Ma ne, kao što si rekao prvi put. Aha, kužim. Aha, dakle, na ovaj sam trenutak čekao. Da, to, upravo to. Ti si uistinu obdaren, značajan talent. Ti sigurno nastupati za HNK ili za ITD, ne? Trebao bi biti i na filmu kod Micime. Da me mama vidi. Potreban je prikladan izgled. Zvijezda, maraba, maska i šešir od 20 litara. Reci, tko sam ja? Usamljeni puzač. Ma nisam. Savjetujem žurbu, moraš sada krenuti. Jadran zove. Pa ako me Jadran zove, Jadrane, evo me, dolazim kojim putem? Evo, ovim putem. Eustahije Brzić vrlo brz tamo, ali ne i vrlo brz ovdje.
Nisam im se dopao. Možda i tako bolje bio sada. A bio bi i tako promašeni glumac. Ma nemoj! Otkud sad to? Nemoguće za tebe da pišeš autograme za obožavatelje. A nemoguće i da bez ruku potpišeš ugovor. Sayonara! Pametnjakoviću, potpisujem i bez ugovora da ću te srediti, pa makar i bez ruku.